Dragi posjetitelji, prijatelji Kaštel Sučurca i kulturno-umjetničkog društva Putanj. Dragi gosti i izvođači, dobro nam došli na treći, sada već možemo reći, tradicionalni uskrsni koncert Kuda Putanj. Čestit vam i blagoslovljen Uskrs. Svoju čestitku na samom početku uputili su vam svi članovi Kuda Putanj pjesmom Opet sunce svjetlo steče iz posavskih brega. Kulturno-umjetničko društvo Putanj nastalo je iz čežnje za očuvanjem tradicije na našem području. Ideja za osnutkom društva razvijala se nekoliko godina. Osnivatelji društva su većinom mladi ljudi, veliki zaljubljenici u sve oblike tradicijske kulture. Vođeni željom za napredovanjem i temeljitim istraživanjem kulturne baštine Kaštela, tijekom jako kratkog vremena privukli su 100 članova. Trude se prikazati tradiciju svih dijelova Lijepe naše, ali i Hrvata izvan domovine na autentičan način, kako bi spojili suvremenost i tradiciju te pokazali koliko je bitna ostavština naših predaka. Sretni su što imaju podršku mještana Kaštel Sučurca, ali i ostalih građana grada Kaštela. Kao zahvalu odlučili su svake godine pokloniti vam 2 koncerta. Godišnji koncert Kuda na uskrsni ponedjeljak, ovaj večerašnji, na kojem prikazuju cjelogodišnji rad svih sekcija društva, te ljetni koncert na kojem će ugostiti prijateljska društva iz Hrvatske inozemstva. Večerašnji koncert pod pokroviteljstvom je grada Kaštela, a njegovom održavanju su pomogli CEMEX Hrvatska, Dječje vrtići Kaštela, Korona Kopi, AD Plastik, Obrt Jagnić, Grafički obrt Ekograf, Pekara Ana, Obrt za ugostiteljstvo Veseli Mate, Obrt Žele, Trija, Simple Solution, Marko i Atlantic Grupa. Hvala svima. Zasluge za održavanje ovog koncerta pripadaju prije svega članicama i članovima društva, njih 120 raspoređenih u 7 sekcija i njihovim voditeljima koji su marljivo radili kako bi vam priredili ljepotu folklora koju ćete večeras vidjeti. Za uređenje scene i ove godine se pobrinula gospođa Lucija Jagnić, a narodne nošnje i nakit koji ćete vidjeti zamisao su djevoj voditelja Nikole Kapetanovića. U izradi narodnih nošnji pomogla mu je članica Kuda gospođa Ines Grgić. Ko je još zaslužan za održavanje koncerta, reći će nam i prvi među jednakima, njihov predsjednik Mil Ješćić, kojeg pozivam da vam se kao pravi domaćin obrati. Dragi prijatelji, dobra večer. Sretan vam Uskrs i dobrodošli na treći tradicionalni uskrsni koncert Kuda Putanj. Svega ovoga večeras ne bi bilo da se ovi mladi ljudi i stariji, koji ćete večeras vidjeti, svoje slobodno vrijeme ne ostavljaju ovdje i zgušno dolaze na provod i bi učili, plesali, družili se. Stoga, ne štedite dlanove večeras. Podržite sve nas, jer svi volimo za svoj trud dobiti podršku i pohvalu. Također, ako koga od vas večeras možda zainteresirani, slobodno nam vratite, obećajemo dobru zabavu i ugodan rad. Hvala vam. Hvala predsjedniku na pozdravnim riječima, a vas, draga publiko, molim da velikim pljeskom pozdravite i našu uvaženu gošću, pročelnicu Odjela za društvene djelatnosti i opće poslove grada Kaštela, gospođu Sandru Dobić, da vam se obrati s nekoliko prijemnih riječi. Ona mene puno voli, pa me ovako pompozno najavila. Dobra večer svima i želim vam najprije sretan Uskrs vama i vašim obiteljima. Kao što nas svake godine podsjeti Isusova smrt i uskrsnuće na neizmjernu ljubav koju nam je Bog poklonio, odnosno poklanja nam, tako nas povodom Uskrsa i Kud Putanj već treću godinu podsjeti da je pjesma i ples jedna najljepša prečica do sreće i do zabave. Ja bih najprije čestitala svima njima, vidite koliko ih ima, 120, koji su se cijelu godinu trudili i pripremali sve ovo što će nam večeras pokazati. Želim im uspješan večerašnji koncert i uspješnu buduću radnu godinu u kojoj će nas sigurno razveseliti novim sadržajima i promicanjem kulturne baštine Kaštela i cijele Hrvatske. Uživajte. Hvala našoj pročelnici Sandri. A narednih sat vremena uživajte u bogatom folklornom programu.
Na samom početku predstavit će se a tko drugi nego naši najmlađi. Škola plesa Kuda Putanj izvršće koreografiju dječjih igara, pjesama i plesova Kaštela koju potpisuju Nikola Kapetanović i Janko Božić u glazbenoj obradi Srećka Rakele, a s njima je to uvježbala njihova voditeljica Dina Radanović. Njihov ples pratit će skupa s prvim mandolinskim orkestrom i pripremni orkestar polaznici škole mandoline i tambure koje vode Anton Tadin i Sandra Radan. Polaznici škole gitare koji sviraju tek nekoliko mjeseci pozdravit će s instrumentalnom izvedbom pjesme Smiljaniću Kukisloti Pepje u glazbenoj obradi Željka Bradića koju su uvježbali sa svom voditeljicom Sarom Karlović. Ženska vokalna skupina Kuda Putanj Kaštelanke donosi nam duh kaštelanske starine. Izvođe vama nešto poznate pjesme, ali nešto drugačije u autentičnom obliku. Onako kako su zapisane prvi puta u Kaštelima, prema pjevanju Božić Ivana iz Kaštel Lukšića davne 1910. godine i Berger Damjana Josipovog iz Kaštel Kampelovca 1922. godine. U arhivu Odsjeka za etnologiju i folkloristiku u Zagrebu stare kaštelanske zapise pronašao je, zapisao i glazbeno obradio njihov voditelj Anton Božić, a prvi plesni ansambl predstavit će se koreografijom renomiranog folklornog stručnjaka profesora Branka Šegovića pod nazivom Stari svjetski plesovi, koju su s njima uvježbali njihovi voditelji Nikola Kapetanović i Mili Jerčić. Ne štedite dlanove, pozdravite ih! Thank you.
Pri osnivanju kulturno-umjetničkog društva Putalj, inicijatori osnivanja su nazvali tadašnjeg predsjednika i voditelja KUD-a 7 Kaštela, te mu ponudili suradnju i objasnili svoju viziju folklornog djelovanja. Već tada, puni oduševljenja, uspostavili su kontakt i surađuju od samih početaka djelovanja KUD-a Putalj. Pa su tako i večeras odlučili ugostiti svoje folklorne sugrađane i drage prijatelje, članice i članove kulturno-umjetničkog društva 7 Kaštela, koji će vam se predstaviti koreografijom Branka Šegovića pod nazivom Trogirska kvadrilja. Koju snima uvježbala njihova voditeljica Ana Šakić. Pozdravimo ih jednim velikim pljeskom. Thank you.
nakon dragih gostiju vraćamo se domaćinima. U nastavku će vam se predstaviti tamburaški sastav koji vas poziva da slobodno s njima zapjevate jer pjesmu ćete sigurno prepoznati. A nakon toga će nastaviti svirati kao pratnja plesnoj školi koja će odplesati i otpjevati pjesme i plesove Posavine u koreografiji Antuna Božića i Nikole Kapetanovića. A u glazbenoj obradi Srećka Rakele pod nazivom Djeca bi se igrala. I ovaj put, ali na tamburama, pratit će ih i pripremni orkestar koji vode Anton Tadin i Sandro Radan. Posebno su ponosni što vam plesni ansambl večeras može predstaviti i novu koreografiju voditelja Nikole Kapetanovića pod nazivom Sotoka Koralja. Pretpostavljate da se radi o pjesmama i plesovima Otoka Zlarina koji će upotpuniti plesač Lovre Grgić koji je kao polaznik Hrvatske škole folklora naučio svirati dalmatinski mit. Ovo jasno pokazuje da kulturno-umjetničko društvo Kutalj ulaže i u svoje članove, ali u autentičnost izvedbi jer osim mandolinskog orkestra i tamburaškog sastava ostvaruje i mogućnost učenja sviranja tradicionalnih glazbala kao što su mih, gajde, dvojnice, vjerica, dude, tambura, samica i ostala tradicijska glazbala. To zaslužuje poseban pjesak. Nakon pjesama i plesova Otoka Zlarina opet ste pozvani zapjevati, ali ovaj put s mandolinskim orkestrom. Uživajte! Thank you.
Vrijeme u društvu folkloraša brzo prolazi, pa smo dakle došli do posljednjeg seta u kojem će se predstaviti veteranska sekcija koreografijom Dubrovačke kontradance svoga voditelja Dražena Domjanovića. Ženska vokalna skupina Kaštelanke ovaj put će vas odvesti do Bačke, Bosne i Hercegovine te Slavonije, a plesni ansambl će nas na kraju pozdraviti koreografijom Milija Jevčića sa planine Vitar Duva. Pjesme i plesovi Hrvata Bunjevaca. Glazbenu obradu potpisuje Srećko Rakljela i Nikola Kapetanović. Uživajte i nemojte otići jer nakon bunjevačkih plesova čeka nas još jedno iznenađenje. Uživajte! Thank you.
očići, ja se moram udati, ja se moram sad udati, ne mogu durati. Ja se moram sad udati, ne mogu durati. Aj mi je, pa mi je, ni to ne zna šta mi je, ni to ne.
Thank you.
sa mnom kad bih rekla da je ovo bio dostojan završetak trećeg po redu godišnjeg koncerta Kulturno-umjetničkog društva Putalj. No nije još sve gotovo. Dok nam na scenu dolete svi izvođači, ja ću iskoristiti priliku i obavijestiti vas kako će se tradicija nastaviti. Do godine na uskrsni ponedjeljak očekujemo jednako kvalitetan koncert. S nadom da će tada Kulturno-umjetničko društvo Putalj imati još više članova, od dječice do veterana. U 3 godine su sa 30 došli do brojke od 120 članova. Mislim da to govori samo za sebe o djelovanju, kvaliteti i razini pozitivne energije koja vlada u Putalju. Atmosfera je odlična, vesela, puno se radi, a sve to protkano je radošću i velikim poštovanjem prema tradiciji naših predaka. Ne morate čekati sljedeću godinu za nastupe Kuda Putalj. Na vrijeme će vas obavijestiti o ljetnom koncertu, misleći na Prosula Sekalom, na kojem će opet ugostiti nekoliko folklornih društava iz Hrvatske i inozemstva, a čeka ih jedna velika turneja u Ukrajini. Pa ako vam se putuje s njima, vrijeme je da postanete dijelom ove velike folklorne obitelji. Raspored proba možete pogledati u atriju kina kada budete izlazili, ili se možete javiti putem Facebooka, Instagrama ili maila. Hvala što ste došli, hvala što niste štedjeli planove, hvala što ih podržavate. Jer večera su opet dokazali da itekako zaslužuju podršku svih građana institucija grada Kaštela. Jer ovo što oni rade ne viđa se često, a pogotovo ne u Kaštelima. Nemojte žuriti kući, nego se slobodno svi u atriju počastite na račun svih članova i članica Kulturno-umjetničkog društva Putalj, jer svako od njih je nešto donio za svoju vjernu publiku. Za sam kraj, pozdravna pjesma iz Hrvatskog Zagorja. Živjeli!